Izbori, tačnije promjene izbornog zakona, najatraktivnija su tema naših političara. Lica, face svakako ne mijenjamo. Samo iste face mijenjaju stranačke dresove, ali uvijek zastupaju iste interese, one svoje. Najbolje bi bilo kada bismo mogli ovim promjenama uvesti institut doživotnog vladanja, pa da to zovemo nekom svojom demokratijom od značaja za vitalni nacionalni interes. Održavanje izbora po ovakvom izbornom zakonodavstvu sa postojećim presudama domaćih i međunarodnih sudova značilo bi novu krizu vlasti u Bosni i Hercegovini nakon izbora 2018. godine. Ne mislim čak da se izborni rezultati ne mogu provesti. Postoje različita tumačenja, čak različita tumačenja članova Centralne izborne komisije. I onda bi se desilo vrlo vjerovatno da će Centralna izborna komisija glasati o tome kako primijeniti izborni rezultati. I mogli bi imati situaciju da 4 člana izborne komisije glasaju za neko rješenje, 3 člana protiv nekog rješenja i eto nas u politikanstvu. HDZ želi i sigurna je u izmjene izbornog zakona. Izmjene koje će im prije svega osigurati predsjedničku fotelju. Moj zadatak će biti, ja ću njemu uspjeti, da vam je vrlo praktičan budem, promijeniti izborni zakon. Zahtjevi HNS-a, odnosno HDZ-a, su jedan korak dalje. Jedno zakucavanje postojećeg rješenja na način da u stvari nema šanse da vjerojatno nikada se provede ta presuda u život. Ako neko misli da je put unazad, nek napravi put unaprijed, ali da konačno kažu što je stalo. Očigledno im treba javna tribina. Očigledno im treba svađa. Bilo bi mi do kraja drago da međunarodni akteri ovoga puta naprave presudni pritisak. Da li to znači da smatrate da bi visoki predstavnik trebao da upotrijebi gonske ovlasti? Da, ukoliko naredna 3 mjeseca, dakle do februara 18. godine, ne bude nikakve izvjesnosti, ne bude ozbiljnog pristupa i građenja kompromisa oko rješenja novog izbornog zakona. Kako HDZ-ov prijedlog izmjena izbornog zakona sigurno neće proći u zastupničkom domu, zbog konstelacije snaga, sve više se govori o indirektnom izboru članova predsjedništva. HDZ zagovara takav sistem, a SDA se slaže. Ipak su u koaliciji, a njima takav način najviše odgovara. Pokušaj traženja indirektnih izbora bi bio možda na tragu toga da se brzo riješi ove zablude. Ne bježimo od toga ni da se indirektno izabere, jer valja raditi u ovoj zemlji kompromis i ići naprijed. Prema tome, ako se tu nađe većina, nije to nemoguća stvar, jer SDA neće bježati ni od jednog rješenja. Ja očekujem prije svega razuman odnos između SDA i HDZ-a. Ako tu ne bude spremnosti da se stvari rješavaju, uvjeren se dolazimo u krizu, ali suštinsku krizu. Da bi osoba postala član predsjedništva, morala bi imati neki izborni legitimitet, morala bi dobiti mandat u predstavničkom domu, a onda su u predstavničkom domu uz ulogu Doma naroda, klubova Srba, Hrvata i Bošnjaka, prvo delegira, onda je legitimira taj budući član predsjedništva. Kome odgovara vrlo jasno, dakle SDA, HDZ. Indirektnim izborom članova predsjedništva mogle bi se implementirati sve presude u vezi sa izbornim zakonom, ali tada bi bile neophodne izmjene Ustava, odnosno izmjene u Domu naroda. Morao bi se formirati 4. klub, a to je klub ostalih. Svako bi mogao biti kandidat, svako bi mogao imati priliku da se takmiči za mjesto u predsjedništvu. Dobrim dijelom bi se time riješio problem Sejdić Finci. A potpuno bi se riješio i ovaj problem izbora hrvatskog člana predsjedništva. Onda je jedini razuman način izbor u parlamentu, s tim da se onda kaže jedan član se bira iz Republike Srpske u tom opštem zakonu, dva se bira iz federacije, iz jednog naroda ne može biti više od jednog, jer riješili ste i Sejdić Finci slučaj i sve. Zvuči tako bajno, ali kod nas ništa nije bajno. Uvijek postoji ono, ali kvaka koja samo stranačkim i političkim liderima odgovara. U čemu su onda problemi? Problematično je ako bi ostalo asimetrično rješenje. Ako se član predsjedništva iz Republike Srpske bira neposredno, a iz federacije posredno. Asimetričnost već postoji i mnogi o njoj šute. Predsjednika RS-a biraju građani, a predsjednika federacije biraju federalni parlamentarci. Nelogično, ali ipak prihvatljivo. Pravi i najveći problem koji odgovara vladajućim strankama leži u Državnom domu naroda i nacionalnim klubovima. To je da se uopšte ne izabere predsjedništvo ukoliko neka stranka ima većinu u klubu Bošnjaka, Hrvata ili Srba. Ako im predstavnički dom delegira osobu koju on neće da podrže.
Što će reći, u ovakvom političkom sistemu, ukoliko imate 5 ljudi u klubu jednog naroda, 3 od njih bi mogli odlučiti ko će biti član predsjedništva. Jer se kod indirektnog može desiti da nemamo ni člana predsjedništva. Čemu onda služi cjelokupni izborni sistem, glasanje u kojem neko dobije 20, 50 ili 100 hiljada glasova, ako na kraju 3 osobe presude hoće li neko biti ili neće biti član predsjedništva. A te 3 osobe, gle čuda, u ovakvom izbornom sistemu također nema izborni legitimitet. Arapović pojašnjava i zbog čega je došlo do ovakve krize. Drugi dio problema je ovo do čega smo mi danas došli. Da je cjelokupni politički sistem, tako reći, blokiran zbog izbora jedne osobe u državi. Zbog jedne predsjedničke fotelje ne smije se praviti ovoliki problem. Ako nema rješenja, predsjedništvo je zbog ograničenih ovlaštenja bolje i ukinuti, naglašava Arapović. Ako zbog jedne osobe u predsjedništvu neko spreman blokirati cjelokupni politički sistem, pa dajte da riješimo bar taj problem. Ja isto mislim da ta konkretna osoba ili ta konkretna funkcija naprosto nema proporcionalnu moć da bi se sve zaustavilo zbog toga. Mi smo spremni pustiti krv zbog te jedne fotelje u predsjedništvu. Ja mislim da to ne vrijedi. Ako treba, ajmo ukinuti predsjedništvo skroz. Radije nego da se iscrpljujemo 10 godina narednih oko te gluposti. Realni da budemo, a pošto svoje samoprozvane lidere znamo, predsjednička fotelja je itekako bitna. Beneficije koje ona donosi nisu male. To oni najbolje znaju, jer ih godinama koriste. Godinama ne odgovaraju za propast Bosne i Hercegovine. Funkcijski predsjednički imunitet im to omogućava. Bilo kakav krivični postupak vođen protiv nekih od bivših, ali sadašnjih članova predsjedništva, kao i visokih državnih funkcionera, završen je neuspješno. Zato se njima vrijedi boriti za predsjedničku fotelju.